Jučerašnjom ceremonijom primopredaje predsjedničkog lanca deveti predsjednik Rotary kluba Slavonski Brod postao je Ivan Krajinović. Obvezao se nastaviti širiti rotarijansku misiju, pomoći onima koji su u potrebi, te nastaviti motivirati i nagrađivati izvrsnost mladih ljudi, neophodnu za napredak društva. Predsjednik na odlasku prisjetio se uspješnih projekata u zadnjih 12 mjeseci. Ovu godinu mogu reći da je relativno uspješno završila za Rotary klub Slavonski Brod naše dvije uobičajene akcije, to je novogodišnji koncert i Rotary bal, gdje smo određeni broj studenata i srednjoškolaca financirali, odnosno jednokratnom pomoći nekih 20.000 kuna ukupno u novogodišnjem koncertu. Na Rotary balu 10.000 kuna smo usmjerili za potrebe Cekina. Još smo usmjerili nekih 20.000 kuna DVD Orjovac. Za 15 dana počinje nova rotarijanska godina, tradicionalno 1. srpnja. Očekivanja su da barem nastavim jednako dobro kao moji prethodnici, uključujući zadnjeg predsjednika, prijatelja Matu Vladića. Svakako je plan da nastavimo naše tradicionalne akcije. Uz nastavak ovih aktivnosti, novi članovi su jedan od prioriteta. Moramo raditi i na povećanju članstva u klubu, jer bez toga nema ni opstanka kluba, a ni distrikta. Na sinoć održanoj ceremoniji obavljena je primopredaja dužnosti predsjednice Inner Wheel kluba Slavonski Brod. Nakon Violete Blažević na jednogodišnji mandat izabrana je Dubravka Stipetić. Tijekom prošle godine naš klub je organizirao više humanitarnih akcija. Te humanitarne akcije uglavnom su bile pojedinačne. Mi smo pomagali obiteljima, a u stvari više je bio osvrt na djecu. U stvari u ugroženoj djeci imamo dio školske djece koje pomažemo u školskoj prehrani, kratkotrajnim stipendijama koje nisu velike, ali s obzirom da smo mi mali klub, tako i naša pomoć na taj način u stvari. Idemo malim koracima, mi nemamo velika sredstva. Sredstva znači imamo financiranje znači isključivo našim članarinama i nekim humanitarnim akcijama koje znači ili donacijama i donacijama, ali znači to onda odmah dodjeljujemo dalje. Jel? A znači jednostavno ovisi o potrebama, potrebe znate da su velike. Jel? Jednostavno dobivamo mailove, dobivamo upite sestara, majki, prijateljica i idemo malim koracima, znači pomažemo koliko možemo. Kao što je istaknuto, potrebe su uvijek veće od mogućnosti, a akcijama kroz cijelu godinu ova dva kluba pobrinula su se za barem jedan dio njih.